Dakle, sazvali smo ovu preskonferenciju kako bi još jednom prokomentirali nove prijedloge zakona o zdravstvenoj zaštiti i obaveznom zdravstvenom osiguranju, koji sutra dolaze na raspravu u Sabor i u petak su nam sasvim sigurno na glasanju. Riječ je o takozvanoj reformi, koja to nije, odnosno ako ćemo koristiti premijerovu retoriku, riječ je o nereformi. Komentirati ćemo tri ključne točke koje se ovom nereformom ne reformiraju, a radi se o sustavu primarne zdravstvene zaštite, o modelu upravljanja zdravstvenim sustavom i o modelu financiranja zdravstvenog sustava. Primarna zdravstvena zaštita, to i ministar stalno ponavlja, ključan je element i preduvjet zdravog zdravstvenog sustava. Dakle, ako imate dobro educirane, iskusne i dobro motivirane liječnike u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, oni su najbolja brana od preopterećenja tog istog zdravstvenog sustava, od nepotrebnih pretraga, od nepotrebnih pregleda itd. Osim toga, oni su i najbolja i najvažniji element prevencije i očuvanja zdravlja naših građana, dakle, oni su ključ u borbi protiv lista čekanja. Dakle, primarna je definitivno primarna. Osim što to nije u Hrvatskoj, to već 30 godina. Dakle, mi već 30 godina gledamo kako se primarna zdravstvena zaštita financijski ozbiljno podzastupa u odnosu na bolnički zdravstveni sustav, a posljedično dakako i kadrovski devastira. Dakle, što se tiče brojeva, mi u Hrvatskoj imamo sve skupa 2193 liječnika obiteljske medicine. Od tih 2193 u narednih 5 godina 780 ih odlazi u mirovinu, dakle oni su stariji od 60 godina. To je 36%. Istodobno, trenutno na specijalizaciji iz obiteljske medicine imamo 292 osobe. Specijalizacija traje 5 godina i ako u tih 5 godina svih 292, dakle nitko ne odustane, nitko ne ode iz zemlje itd., ako svih 292 osobe završe specijalizaciju, mi smo opet u manjku, jer ih 780 odlazi u mirovinu. Ministar se hvali da oni raspisuju velik broj specijalizacija, ali istodobno zaboravlja napomenuti da čak niti u atraktivnim sredinama, poput Zagreba i Zagrebačke županije, ne popunjava ta mjesta, jer se nitko ne javlja na ta mjesta. A zamislite kako je onda u Požegi, Garešnici ili u manje atraktivnim dijelovima Republike Hrvatske. Dakle, imamo desetljeća zanemarivanja i podrivanja tih temelja koja su dovela do toga da to više nitko ne želi raditi. Na ovim prijedlozima najviše smo radili profesor Bakić i ja, pa smo zapravo došli do zaključka da je situacija istovjetna onoj koja se dogodila sa nastavnicima matematike u školama, gdje zapravo, kao i kod specijalista koji rade u bolničkom sustavu, oni imaju značajno bolje uvjete za napredovanje i imaju bolje financije. Ista je stvar sa nenastavnim matematičarima koji imaju značajno bolja primanja ako se zaposle u bankarskom ili IT sektoru, što znači da temeljni elementi, a to su primarni liječnici, odnosno nastavnici matematike, dakle, temeljni elementi zdravstvenog i obrazovnog sustava imaju značajno slabiju karijernu perspektivu od svojih kolega. I do toga su dovele pogrešne politike svih vlada u ovih 30 godina. Dakle, mi smo u urušavanju sustava, ne u perspektivi, nego u ovom trenutku. Ministar Beroš na to uopće ne adresira i na to su upozorile i krovne udruge obiteljskih liječnika. Dakle, nužno bi bilo odmah ovog časa financijski i vrijednosno reafirmirati rad u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i učiniti ju atraktivnom. Dakle, zadatak svakog odgovornog ministra u ovom času je da sve što je potrebno učini da privuče ljude u primarnu zdravstvenu zaštitu. To dakako znači prije svega i financijsku stimulaciju. Ako je potrebno, potrebno je dići koeficijent iznad koeficijenta bolničkih liječnika, jer nam primaraca fali značajno više. Isto tako, potrebno je stimulirati da liječnici ostaju raditi u manje atraktivnim sredinama. To se isto tako mora centralno stimulirati. Ministar predlaže u svom prijedlogu da to rade jedinice lokalne samouprave. No sve do čega će to dovesti je još veća razlika, jer neatraktivna siromašna jedinica lokalne samouprave moći će značajno manje stimulirati svog liječnika obiteljske medicine nego neka atraktivna koja ima više novaca. Dakle, to mora biti centralno. Jedinice lokalne samouprave mogu u tome sudjelovati na način da osiguravaju smještaj liječnicima ili daju neke beneficije vezane uz institucije za odgoj i obrazovanje djece i slično tome.
Drugo, potrebno je, na što se mnogi liječnici žale, obratiti pažnju na kvalitetu njihove edukacije i na kvalitetu njihovih specijalizacija. I treće, i to je zaista najvažnije, potrebno je liječnike obiteljske medicine vratiti u centar skrbi za pacijenta. Dakle, oni moraju moći svakodnevno komunicirati sa specijalistima kojima šalju svoje pacijente, a ne kao sada biti prosti skretničari koji pokorno izvršavaju silne preglede koje im nekakvi subspecijalisti koji jednom u životu vide tog pacijenta pišu da se trebaju obaviti. Kad bi se na taj način ojačalo liječnike obiteljske medicine, kada bi se struka kadrovski obnovila, jer pazite, 40% njih ima više od 1700 pacijenata, što je predviđeno da bi trebali imati. Dakle, gotovo polovica ima višak pacijenata. Kada bismo to riješili, onda bi ti isti liječnici se mogli pacijentima posvetiti na adekvatan način, uključiti se i u prevenciju i u poticanje pacijenata da brinu o zdravlju, da budu dio programa preventivnih otkrivanja karcinoma itd. Dakle, primarna je primarna i da je mi ovaj ministar u cijelom svom mandatu, ove 3 godine, sad je već ministar, energično krenuo samo u ozdravljenje primarne zdravstvene zaštite, mi bi mogli reći da je to reformatorski korak i da je taj ministar krenuo u reformu zdravstva. Ali on to nije učinio. Drugo, ova nereforma ni na koji način ne reformira iznimno sporan model upravljanja našim zdravstvenim sustavom. Za početak, već iz postotka toga koliki dio ravnatelja je član HDZ-a ili izuzetno blizak HDZ-u, a pričamo o 75%, jasno je, kao što je sam ministar rekao, da je stranka izabrala put. Da biste postali moćnik u hrvatskom zdravstvu, to zna svaki liječnik u Hrvatskoj, da biste došli do neke visoke i odgovorne pozicije, nije važno koliko ste sposobni, nego je doslovno važno koliko ste podobni. Kada se tako bira, onda je jasno da nam na čelu zdravstvenog sustava ne sjede pojedinci koji razmišljaju o razvoju struke ili o razvoju našeg javnog zdravstva, nego razmišljaju o zadovoljenju vlastitih ili eventualno stranačkih interesa. Navedenom je negativnom selekcijom samo za vrijeme Andreja Plenkovića 600 doktora, samo od kad je Andrej Plenković premijer, otišao iz Hrvatske. 600. Dakle, stvoren je ekosustav u kojem cvjetaju sukob interesa, korupcija i jačanje privatnog zdravstva na račun javnog. Danas tako imamo situaciju, ja to mogu iz osobnog ugla potpuno posvjedočiti, da je potpuno normalno i uobičajeno da se na zagrebačkim klinikama za vrijeme radnog vremena, klinikama koje imaju beskonačne liste čekanja, održavaju takozvana stručna predavanja, zapravo su to reklamna predavanja, gdje predavači budu plaćeni od farma firme da održe to predavanje u radno vrijeme za koje ih porezni obveznici plaćaju kako bi liječili pacijente. To je potpuno uobičajeno, to nitko ne propituje, nitko u tome ne vidi ništa krivo. Osim toga, istodobno predsjednici stručnih društava koji osobno primaju obilne honorare za takve edukativne, konzultativne i tako dalje djelatnosti, njihova stručna društva primaju obilate donacije, a oni su ti koji HZZO-u sugeriraju koji lijek ide na listu. A to plaćaju hrvatski porezni obveznici. Sada ću vam reći, dakle, sve to navedeno od zanemarivanja i uništavanja primarne zdravstvene zaštite, potpunog zapostavljanja prevencije, pa sve do legalizirane korupcije u zdravstvu, jer to je legalizirana korupcija, dakle to da ne detektirate takav sukob interesa je legalizirana korupcija, je dovelo do situacije u kojoj se izdvajanja hrvatskih poreznih obveznika za lijekove koje se koriste u liječenju malignih bolesti porasla u zadnjih 10 godina 6 puta, sa 600 milijuna na 3,4 milijarde. Istodobno nam preživljenje nije poraslo 6 puta, to vam je jasno. Hrvatski porezni obveznici plaćaju 11% više od prosjeka Europske unije lijekove za maligne bolesti, a istodobno hrvatski građani su drugi po smrtnosti od malignih bolesti, od nas je gora samo Mađarska. I svi skupa živimo 3 godine kraće od prosjeka Europske unije. Dakle, za izdvajanje koja su 11% veća. Dakle, istodobno liste čekanja samo rastu, to znamo, ministar se domislio da ih riješi na način da pacijente koji su na listama čekanja šalje u privatne poliklinike, gdje ćemo opet mi porezni obveznici plaćati privatnicima da rješavaju liste čekanja. Dakle, liječnici, od kojih su mnogi šefovi klinika i zavoda, rade u tim istim privatnim poliklinikama, koje ako više zarade, bolje će ih platiti.
Dakle, recite mi kako je onda javni zdravstveni sustav motiviran da bi rješavao liste čekanja? Definitivno nije. Ministar nastavlja i dodatno ubrzava privatizaciju zdravstva. Dakle, on odljeva prvo usluge u privatni sektor, za uslugama ide novac, a za novcem odlaze ljudi. Mi danas već imamo poliklinike blizu Zagreba koje plaćaju liječnike nekoliko, pet puta više nego što to može javni zdravstveni sustav. I čija dobit se mjeri, godišnja dobit, u desecima milijuna, dakle, to je usporedivo sa onim koliko naše javno zdravstvene bolnice godišnje duguju.